Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dobar dan svima, dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru. Evo i ova nedjelja se lagano približava kraju. Nadam se da ste uživali u vašem vikendu i da ste lijepo i ugodno proveli praznike, da ste naravno opušteni i puni elana za dalje. Moje ime je Roža, a danas pričamo o jednom potpuno drugačijem projektu koji se zove Otisnuti pokreti. Napokon se bavimo malo, tako reći, kulturnim stvarima, odnosno kulturnim i jako zanimljivim. Evo, baš zato mi je izrazito drago pozdraviti Marijanu Hadžić i Anu Smoljak iz udruge Carpe Diem. Cure, dobrodošle. Dobar dan. Možemo mi ovako odmah na ti, ja se nadam, jel može? Ma nego šta, super. Cure, pričamo znači o projektu Otisnuti pokreti. Ono što do sada znam je da je to baš nešto novo i baš nešto drugačije, ali evo, recite mi vi kratak uvod o tome što i kako, što se događa ovdje sada? Znači, projekt Otisnuti pokreti, uključivanje mladih kroz umjetnost i kulturu, provodi udruga Carpe Diem sa svojim partnerima Udrugom likovnih stvaraoca iz Zaprešića, Free Dance-om iz Karlovca i Gradskim muzejem Karlovac. I tu se radi socijalnim uključivanjem mladih kroz razvoj kreativnih i socijalnih vještina i znanja putem umjetničkih radionica, posjetima galerijama, muzejima i Akademije likovne umjetnosti. Ovo znači sad baš bilo ono ukratko što i kako se događa. Krajnje vrijeme da se mladi malo više uključe u kulturu. Djevojke, na koji način ste se vi uključile u ovaj projekt? Pa evo, ja sam preko prijateljice saznala da udruga Carpe Diem traži voditeljicu projekta za novi projekt koji mi je startao u veljači. Ja sam preko te prijateljice došla do Aleksandre i razgovarali smo o projektu i vidjela sam da je to nešto drugčije, zanimljivo i pronašla sam se u njemu. Jako lijepo. Mare, a ti? Ja se nisam kao Ana da sam čula sa strane za projekt, ja sam već bila zaposlenik u udruzi Carpe Diem i predsjednica Aleksandra Podrebarac prepoznala je da bi ja mogla biti dobra kao asistent na projektu Otisnuti pokreti i ponudila mi je ulogu i u tom projektu. Odlično. Djelujete kao ovako jako lijepa kombinacija, kažete i partneri koje imate, ali na koji način ćete uključiti korisnike, na koji način ćete uključiti mlade osobe u ove radionice? O samim radionicama bi vas molila nešto malo kasnije da popričamo, a sad bih baš voljela čuti kako će se mladi uključiti u ovo. Znači, ciljana skupina su nam mladi od 15 do 25 godina, s time da je to isto dosta bitno da imamo korisnike centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor i Doma za odgoj i obrazovanje Karlovac, da od 32 koliko je ciljana skupina korisnika, da je barem 16 iz ove dvije ustanove, da imamo 8 nezaposlenih mladih, to ćemo preko Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i 8 onako općenito mladi koji žele biti na našim radionicama, spadaju u ovu dobnu skupinu od 15 do 25. Super. Mare, Ana nam je spomenula da je ona voditeljica projekta. Koja je tvoja pozicija na projektu? Ja sam asistentica na projektu. Ti si asistentica, bravo. Ajmo reći desna ruka. Jesi li ti ona osoba koja kuha kave ili ona osoba koja hvata konce kad ih Ana izgubi? Pa jedno i drugo po potrebi. Po potrebi kako koji dan i ovisi na koju nogu ustanete. Djevojke, spomenuli ste krasan niz tih radionica koje ćete provoditi sa mladim osobama, koje će očito biti različite tematike, ali dalje smo u kulturi i umjetnosti. Mare, bi li mi znala nešto više reći o tim radionicama? Tko, gdje, kada, zašto, što uopće? Definitivno, Valentina.
Radionice koje su planirane projektom Otisnuti pokreti su radionice umjetničke grafike i primjerene grafike, čiji voditelj će biti magistar edukacije likovne umjetnosti Šimun Tolić, dok radionice keramoskulpture vodit će akademska kiparica Irena Škrinja, a radionice suvremenog plesa vodit će samostalna plesna umjetnica Melita Spahić-Bezjak. Kroz te radionice nastojat će se korisnicima projekta približiti, kao što sam rekla, umjetničku grafiku i primjerenu grafiku, keramoskulpturu i sve čari suvremenog plesa, nove tehnike u suvremenom plesu, gdje će se kroz također razvijati njihove sposobnosti i izvlačiti individualne umjetničke sposobnosti. Jako lijepo. Individualne umjetničke sposobnosti je svakako nešto na što je jako važno staviti naglasak i bojim se da ta kultura nije dovoljno zaživjela, pa evo baš mi je drago da se u Karlovcu nešto mijenja po tom pitanju. Rekli smo da će biti u te radionice uključeni mladi od 15 do 25 godina, ali je li to iz škola, iz domova? Koji mladi su to? Gdje ćete doći, kako ćete i gdje doći do tih mladih osoba? Trenutačno, odnosno fokus na korisnike koji je postavljen za ovaj projekt su korisnici Centra za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor i Dom za odgoj djece i mladeži Karlovac. Kako je došlo do suradnje sa centrom i sa domom? Kao udruga Carpe Diem surađuje sa domom i centrom kroz provedbu projekata i tu je ostvarena vrlo uspješna suradnja i upravo iz te suradnje prepoznate su potrebe njihovih korisnika i iz tih potreba izrodio se projekt Otisnuti pokret. Već i sam naziv projekta jako, baš onako lijepo i atraktivno zvuči. Kada je sam projekt uopće startao? Projekt je službeno počeo 8. veljače 2018. godine i traje godinu dana, znači do 7. veljače 2019. godine. Financiranje iz Evropska unija ga sufinancira iz Europskog socijalnog fonda u vrijednosti od 707.775 kuna, a preostalih 15% ide iz državnog proračuna. Moje također pitanje je kada kreću, odnosno sada projekt je tek startao, što je možda svega mjesec i nešto prošlo, što ste u ovih mjeseci nešto uspjeli postići ili ste se tek okupili kao tim, kako je izgledao ovaj prvi mjesec projekta? Pa evo, uspjeli smo, voditelji radionica su napravili kratki program svojih radionica, predstavili smo ravnateljicama Centra za odgoj i obrazovanje Vladimir Nazor, isto tako i ravnateljici Doma za odgoj djece i mladeži na Baniji naš projekt. I sad smo baš u fazi da dogovorimo sastanke sa mladima koji su njihovi korisnici, da im predstavimo projekt, priopćenje na HZZ-u, već tako da svi koji su nezaposleni a žele naučiti neke nove stvari, slobodno ih se jave. Žao mi je, ja nažalost nisam u skupini između 15 i 25 godina, inače bi mi bilo vrlo drago i samo se priključiti. Bilo bi super ako bi slušatelji možda mislili da sam ispod 15, ali ne, ja sam iznad 25, ali nekako ću naučiti živjeti s tim. Rekli ste, djevojke, također da je Gradski muzej uključen. Kako je došlo do suradnje pak sa Gradskim muzejem? Ovako nešto baš nemamo priliku često čuti. Pa, Gradski muzej je, s obzirom da se to radi o kulturnim radionicama, i to uključeno u tome jer pripadnici ciljane skupine predviđeno da oni sudjeluju na otvaranjima izložbi likovnih umjetnosti koje će organizirati Gradski muzej, vjerojatno u galeriji Vjekoslav Karas. Planirana su i 3 susreta sa umjetnicima koji će izlagati svoja djela tokom tih izložbi, gdje će polaznici naših radionica moći razgovarati sa umjetnicima i doznati iz prve ruke kako se stvaraju djela i sve što ih zanima. Znači, osim samih radionica koje ćete provoditi sa mladima, planirate još i neke aktivnosti, znači same izložbe, postoji li još nešto osim toga? Definitivno postoje i druge aktivnosti koje su u planu u ovom projektu, a to su razni izleti, odnosno posjeti
posjeti Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, točnije odjelu grafike, Muzeju suvremene umjetnosti također u Zagrebu, Gliptoteci u Zagrebu, zatim posjetit će festival plesa u Zagrebu, platformu mladih koreografa te tjedan suvremenog plesa. Znači jako puno mogućnosti. Da, mogu se tu nadovezati. Također će biti organizirane 2 likovne kolonije. Jedan će se održati... Likovna kolonija, to zvuči baš moćno. baš zvuči moćno. Da, jedna će biti u Zagrebu, gdje će se raditi sa njihovim umjetnicima u tehnici akvarela, a druga likovna kolonija će se održati u okolici Karlovca. Što točno podrazumijeva likovna kolonija? Meni ovako naziv mi nije poznat, moram priznati. Cilj je upoznavanje naših ciljanih skupina sa radom u prirodi, upoznavanje sa slikarskim tehnikama, upoznavanje sa umjetnicima i stvaranje kontakata za buduću suradnju. Super. Djevojke, što mislite kakav je trenutno, malo da se odmaknemo od samog projekta, kakav je trenutno položaj umjetnosti i same kulture u gradu Karlovcu, neko vaše osobno mišljenje? Je li dovoljno razvijen ili treba se na tome sve više i još više raditi? Pa naše osobno mišljenje bi bilo da stvarno položaj kulture u gradu je ipak malo u nekom drugom planu i nije dovoljno razvijeno i da, trebalo bi se definitivno poraditi po tom pitanju, usmjeriti neke aktivnosti na poboljšanje i vidljivosti i promocije i umjetnosti i kulture u našoj zajednici. Ja se iskreno nadam da ćete projektom Otisnuti pokret i to uspjeti i postići, barem za jednu prvu stepenicu, pa onda ćemo vidjeti ćemo onda dalje. Isto tako pitala bi vas što sada, kako smo rekli, znači projekt je tek zaživio, još uvijek vjerojatno međusobno komunicirate, startate. Koji su aktivnosti koje prve slijede? S čim prvo krećete u takozvanu akciju? Pa evo sad kad smo napravili javni poziv i definirali ciljanu skupinu, planiramo do sredine 4. mjeseca krenuti sa prvim radionicama. Radionice će se odvijati kroz 9 mjeseci. Radionice suvremenog plesa će biti 2 puta tjedno, a keramos kulture i primijenjene grafike 1 put tjedno. Osobe koje vode neke radionice su iz Zaprešića. Oni će znači skroz iz Zaprešića potegnuti do Karlovca da bi vodili radionice. I oduševljeni su sa time i nije im problem, stvarno su se veselili kad su pročitali projekt, bio im je jako zanimljiv i upravo radi toga jer projekt promiče kulturu i umjetnost, rekli su da nije im problem dolaziti u Karlovac svaki tjedan i održavati radionice, samo kako bi poradilo se na toj promociji umjetnosti i kulture među mladima. Izvrsno. Koliko jedna radionica u prosjeku, evo primjerice jednog suvremenog plesa, jer znate možda koliko to uopće traje? Da, znači suvremeni ples će se odvijati 2 puta tjedno u trajanju po 2 sata. A ove ostale radionice sam spomenula da će biti 1 put tjedno, one će trajati po 3 sata. Po 3 sata. U 3 sata se zbilja jako puno toga da naučiti. Zašto je sama kultura i umjetnost, zašto su oni važni uopće za mlade osobe s nekog vašeg stajališta? Razvijaju njihovu motoriku, daje im neki osjećaj, neke nove vještine, znanja, društvene, socijalno uključivanje. Mislim da je to dobro za njih. Moraju li osobe koje se uključe u radionice biti prisutne na doslovno svakoj radionici? Kod radionice suvremenog plesa nam je dosta bitno da imamo kontinuitet, da bude ista grupa ljudi koja počne i to, ali ne moraju biti na svima radionicama. Na ovim ostalim radionicama fluktuacija nam je čak i poželjna za neke dijelove, jer na kraju planiramo imati završeno događanje koje će se sastojati od izložbe i završene predstave. I to planiramo napraviti u suradnji sa našim partnerom Gradskim muzejem Karlovac, jer s obzirom da projekt nije startao u 9. mjesecu kako smo očekivali, nego je startao sad u veljači, automatski nam je pomaknulo grantogram i onda nam završeno događanje dolazi u siječnju, pa ne možemo gledati da bude na otvorenom kao što je u prvotnom planu bilo. Vrlo vjerojatno bi bilo malo prehladno u siječnju, osim ako nas zbilja ne zadesi izrazito topla zima. Da.
Ja se prva ne bih voljela naći u situaciji gdje moram na otvorenom usred siječnja ići me se baviti. Da, tako da planiramo za one sudionike koji od ove ciljane skupine koji budu htjeli da njihovi radovi budu izloženi i onda izložiti ono što su oni napravili, gdje će biti za keramiku nabavljena i raku peć za keramiku i tu, tako da oni koji budu htjeli da njihovi radovi budu izloženi, onda ćemo izložiti u Gradskom muzeju. Što primjerice, imamo polaznike radionice, održava se radionica keramike, i što sa tim produktima radionice, znači sa onim konkretnim dijelom što proizađe, znači sa, ne znam, sad ću nisam baš upućena toliko u keramiku, pa ću sad... Hvala Mare, upravo sa tim, sa umjetničkim dijelima. Pa, kao što je Ana rekla, ideja je da se ta njihova umjetnička dijela prikaže široj javnosti i upravo je ta ideja završnog događaja i završne izložbe koja će se održati u Gradskom muzeju Karlovac, gdje će onda svi ti radovi biti izloženi javnosti, da svi vide što su naši korisnici naučili i što su postigli i kako su se razvili u umjetničkom svijetu. Hoćete li imati još kakve dodatne materijale kojima biste mogli promovirati ovako veliku važnost kulture i umjetnosti? Pa u grafiku koju će nam provoditi Šimun Tolić, tamo planiraju uz umjetničku grafiku raditi primijenjenu grafiku zadnjih 3 mjeseca i gdje će onda polaznici moći svoje radove otisnuti na majice, tako će imati unikatnu majicu, sami dizajniranu. Odlično zvuči. Meni bi bilo jako drago da kada to sve zaživi, kad se to malo krene više kolutati, zapravo pred kraj samog projekta, kada bude, kako smo rekli, nesuđeni ples očito ne na otvorenom, bilo bi mi jako drago ako biste se vratili u emisiju pa da malo više popričamo o tome što se zapravo postiglo i možda da mi opišete kakav rad. Jedno pitanje za vas dvije, ovako malo osobnije. Imamo voditeljicu projekta, Ana, imamo asistenticu voditeljice projekta. Djevojke, vaš službeni posao je zapravo koordinirati sve i pratiti sve, je li tako, da sve dobro ide. Ispravite me ako griješim. Imamo i koordinatoricu na projektu, Marinu Trpčić, i ona koordinira izvoditelje radionica. Ona je zadužena za taj dio. Ona je zadužena za taj koordinacijski dio, vi ste zadužene za ove najteže dijelove. Za ovo izvještavanje, provođenje i... Za brigu o takvim stvarima. Da. Planirate li se vas dvije pojaviti na kojoj kreativnoj radionici i napraviti kakvo umjetničko djelo? Dragi slušatelji, žao mi je što sad ne možete vidjeti Marijanin izraz lica za koji ne mogu procijeniti govori li da ili ne, ali nekako ide u krug, ali dobro, osmijeh je tu. Pa evo, Mare, planiraš li posjetiti koju umjetničku radionicu? Definitivno planiram, to već govorim od početka potpisivanja ugovora ovog projekta, da ću nastaviti na što više radionica doći i ostvariti barem neko svoje malo umjetničko djelo. Na kojoj što misliš, na kojoj radionici bi se najviše našla, gdje bi se najviše izrazio tvoj potencijal? Dobro, Valentina, ja sam isto nešto kao malo dijete, pa bi naređena svima. Tako da vidjet ću još u toku tih radionica gdje će mi najviše odgovarati koje područje. A probraćeš si zapravo, probraćeš si svoju radionicu. Pa jesam asistentica. Šta je. Ana, a ti? Pa kad je Irena poslala sadržaj svoje radionice, program koji je napravila, sam ostala oduševljena, nakon ovo je super. Ja bih htjela biti na toj radionici, šteta što nemam ispod 25 godina. Tako da keramičku kulturu ću svakako posjetiti, ali i ostale radionice zvuče zanimljivo. Može vas tražim kakvu propusnicu da i mene uvedete na koju radionicu. Pa evo, još jedno moje pitanje je, evo, nećemo se lagati, nas tri ovdje baš i nismo neki umjetnici, više smo ovako ljudi od riječi. Kakav je osjećaj raditi i surađivati sa umjetnicima? Jer to su uistinu visoko kotirani umjetnici. Predivan. Je li je? Da, dobiva se drugačiji uvid, odnosno njihov pogled na svijet koji ih okružuje ipak je malo drugačiji nego naš, tako da se osjeti ta umjetnička duša, odnosno doza. Što sada, nakon što startaju same radionice? Hoće li se radionice održavati kroz cijeli, znači sve do siječnja u kontinuitetu, ili još ima popratnih aktivnosti osim ove likovne kolonije? Događa li se još nešto u sklopu ovog projekta? Događat će se paralelno i ove likovne kolonije i posjete
Akademije likovnih umjetnosti i ove ostale posjete sa radionicama. Jedno ćemo vidjeti kako ćemo preko ljeta imati radionice, s obzirom da djeca u domovima preko ljeta nema, pa postoji mogućnost da ćemo onda preko ljeta napraviti malu pauzu, pa onda u 9. mjesecu 10. malo više stisnuti, ali to ćemo u hodu još. To ćete još dogovoriti. Dobro, to je zapravo i logično, djeca idu kući, a i oni vole ipak svoje, praznici su praznici, budimo realni. Super. Djevojke, kakav je odnos u cijelom projektu? Jel funkcionira to sve? I dosta vas je uključeno, sada je već jako puno ljudi tu. Kako uspijevate sve to ishendlati, sve to povezati? Pa Zaprešić, pa muzeji, pa Carpe Diem. Na koji način se povezujete? Pa malo je kaotično bilo na početku dok nismo još detaljno ni uspostavili taj sustav komuniciranja i funkcioniranja, ali mislim da idemo na pravom smo putu i da će to biti za neki tjedan dana bez problema, da ćemo komunicirati i telefonskim, mailovima, po potrebi Skype. Skype, tako je. Tako da mislim da ćemo se mi jako brzo uigrati i da to neće biti nikakvih problema. Odlično. Što mislite koji će vam biti najveći izazovi po ovom projektu? Pa najveći izazov će nam biti ciljana skupina, ili na projektu pisano da će 16 mladih biti korisnika ili Centra za odgoj i obrazovanje Vladimir Nazor ili Doma za odgoj djece i mladeži Karlovac. A to je oni imaju dosta drugih projekata, baš u udruzi Carpe Diem na kojima oni jesu, tako da će biti tu izazov skupiti 16 tih domova. Svakako vam držim fige s tim, pogotovo obzirom na tematiku, vjerujem da će im ovo biti ne samo korisno, nego da će im ovo uistinu biti i zanimljivo i da će rado sudjelovati. Eto, djevojke, vrijeme nam nažalost, kako sam i rekla, leti. Imam još dosta pitanja za vas, ali dobro, zapisat ću se ih za onaj ponovni susret kada dođe vrijeme. Zahvalila bih vam što ste danas došli i što se uopće bavite ovako super stvarima. A vama, dragi slušatelji, evo još jedanput ću ponoviti, s nama su bili Marijana Hadžić, asistentica na projektu Otisnuti pokreti, i Ana Smoljak, voditeljica projekta Otisnuti pokreti, koji se bavi promicanjem kulture i umjetnosti kod mladih. Slušali ste još jednu emisiju Mladi u centru. Ja sam Roža. Hvala vam još jednom i čujemo se opet za 7 dana. Lijep pozdrav. Mladi u centru i Trend Radio.